na ovom mjestu će biti ustava. Znači, kad rijeka Lika krene iz tunela, ovdje će biti kontrolirana hidraulična ustava s kojom će se regulirati količina rijeke Like koja će odlaziti u strojarnicu, a kad je bude više ili previše, vjerovatno će se i prelijevati sa ovim starim postojećim kanalom. Evo, kao što i možete sami vidjeti, ovo što vidite, naravno vidite, a vidi se da su tu radovi u tijeku, da se ne miruje. Evo, pogledajte sad samo, treći dan, već su koševi ovdje, armature, već se sprema za betoniranje. Isto tako sa one desne strane se priprema. Radovi su užurbani. Postoji rok, mjesec dana, da se to sve napravi.